grada mogu uručiti odluku o korištenju ovog prostora koji će se, kako znam, koristiti za atelje, za radionicu, za promotivne izložbe, u centru grada, što mislim da vam lijepo djeluje, mislim da vam dobro djeluje o izložni prostor, znači sve će se fino vidjeti. Našao na zamolbu naših mladih umjetnica, Siščanki, poseban apostrof na tome, dakle Siščanki, koje su završile akademiju, prostor u centru grada. Sisak mora promijeniti koncept uređenja centra grada, ne na način da tu budu silne trgovine. To će biti. Pa znam